Svima hvala vam na dolasku. Danas sam u Karlovcu s jednim posebnim razlogom, a to je podržati svoje kolegice i kolege, kandidatkinje i kandidate SDP-a za načelnike, gradonačelnike i župana Karlovačke županije. Karlovačka županija i Karlovac spremni su za promjene. Spremne su za promjene koje će osigurati transparentno upravljanje javnim sredstvima. Spremni su za promjene koje će osigurati upravljanje javnim dobrom u korist svih, a ne samo dijela ljudi. Spremni su za promjene koje će omogućiti da Karlovačka županija i grad Karlovac postanu mjesto jednakih šansi. Zajedno smo za Karlovac, zajedno smo za Karlovačku županiju, kako bi pozvali građanke i građane ovoga kraja da u što većem broju izađu na izbore koji će se dogoditi sljedećeg vikenda i da daju podršku onim kandidatima koji svojom energijom, svojim znanjem, svojom spremnošću da rade za opće dobro, jamče da će i ovo postati jedan prosperitetan i uspješan kraj. Znači, trenutno mi se nalazimo u okruženju gdje je prirez nula. I kad imate, recimo, Brilović sa prirezom nula, onda poslovni ljudi otvaraju 2 km dalje od grada Karlovca poslovne pogone, zapošljavaju ljude.